Izložba koju smo postavili u 6. mjesecu je zapravo naša najbitnija izložba u godini, jer je to izložba radova polaznika svih naših tečajeva. Znači, na našim zidovima možete vidjeti više od 50 radova koje je radilo 50 djece. Nad našim tečajevima crtaona, slikatori, stripatori. To se radi u skupinama gdje su, znači, imamo vrtićke skupine, imamo skupinu djece koje su osnovnoškolske dobi, s tim da su i oni podijeljeni u nekoliko skupina od onih koji su, ajmo reći, početni do onih naprednih, te imamo skupinu starijih učenika i nešto srednjoškolaca koji pohađaju tečaj stripatori. Taj tečaj se bavi crtanjem i slikanjem i izmišljanjem stripova i ilustracija. Izložbu smo nazvali Kreativan trag, jer smatramo da je to zapravo baš to, trag koja djeca ostavljaju kod nas, u našim životima, trag koji ostavljaju u svom kreativnom izražavanju. I tu se najviše vidi koliko su oni u protekli godinu dana napredovali i što su sve postigli. Pokušavamo se baviti tijekom školske godine sa svim temama i svim tehnikama koje nam padnu na pamet. Tako imamo na zidu slike koje su nastale u tehnici tempere, crteže olovkom, crteže tušem, crteže ugljenom, koristimo bojice, flomastere, volimo vodene boje, odnosno akvarel. I čak i kombinacije tih nekakvih tehnika su uvijek zanimljive. Presjek radova koje se može vidjeti na izložbi je, ajmo reći, najbolji radovi od pojedinca. S tim da se trudimo na izložbi pokazati i sve teme koje smo prošli te godine, pa onda smo nekih od najboljih radova zapravo izložili. Trudimo se pokazati i sve tehnike koje smo koristili, zato je, kažem, ovo je perjanica našeg rada tijekom školske godine i nadamo se da će sljedeće godine ova izložba postati još bolja i da će djeca biti zadovoljnija, jer najbitnije nam je da se oni zabavljaju, da su zadovoljni svojim radom, da napreduju, da nauče tu finu motoriku, da razviju te svoje likovne vještine, vizualnu komunikaciju i da nekako nađu gušt u tom druženju kroz kreativnost. Zahvaljujemo se svojoj djeci koja su nam ukazala povjerenje, naravno i njihovim roditeljima koji dovode ovdje. Nadamo se da će se malo odmoriti i onda sljedeće godine opet veseliti s nama na našim kreativnim tečajevima.